Točno znamo kako naš Zokander Milander započinje dan. Uzme kutiju brašna, oštroga naime, oštro brašno je savršeno za rad tjestenine i onda napravi tjesteninu i najede se pice. Pa kad se najede pice, onda ide na tiskovne konferencije gdje zabavlja sveopći narod, kako Hrvatske, tako i cijele regije. Naime, ovoga puta smo doznali da je Zokander veliki poštovatelj Harija Pottera, dakle čarobnjaka, šešira, letećih medvjedića i tako dalje. Pa se Zokander ovom prilikom jako razjario nakon što se prejeo pice, zašto Ukrajinu i Moldaviju primaju kao kandidate u Europsku uniju. E sad ja ću Zokanderu Milanderu objasniti ono što u Harryu Potteru nema, ali u ozbiljnim knjigama sigurno ima. Naime, kad krene gospodin Bačuška ratovati, on se vjerojatno neće zaustaviti. Pa tako prijeti Moldaviji, tako prijeti Litvi. I zbog toga Evropska unija ima razlog te zemlje primiti kao kandidate u Europsku uniju da bi ipak spriječila ono što se može dogoditi i što će se možda i dogoditi, dakle nasrtaj na druge zemlje. Što se tiče Bosne i Hercegovine, Zokander Milander treba znati ono što nikako da shvati, dakle on je predsjednik Republike Hrvatske. On se ima baviti nama, Hrvatima iz Hrvatske. Bosna i Hercegovina je zasebna država gdje su Hrvati jedan od konstitutivnih naroda, imaju svoje funkcije i glavni grad Bosne i Hercegovine, Sarajevo, a ne Zagreb i Zokandera Milandera. On nije njihov predsjednik. Mi možemo razgovarati o tome tko je i kad potpisao Dejtonske sporazume, pa da se onda dogodilo da hrvatskog predstavnika biraju većinom muslimani. To nije fair. Trebalo bi vjerojatno se dogovoriti oko takvih stvari, ali se trebaju dogovoriti međusobno Bosanci uz pomoć evropskih i svjetskih sila, a ne nikakav Zokander Milander. On pri tome jeli koristi svoje nekakve kvazi predsjedničke ovlasti, ima ih jedno, dvije, tri, da bi nasrtao na Plenkovića, a da pri tome nema nikakvu odgovornost prema hrvatskom narodu, jer naprosto nema odgovornost u bilo kojoj sferi. On može glumatati nekakvog vojnog zapovjednika, ali vojni zapovjednik mora nama objasniti zakaj se vozika službenim helikopterima, službenim brodovima i tako dalje. Dakle, vojska nije privatna prćija ničija. On može birati veleposlanike, ok, ali opet u dogovoru sa Plenkovićem. Dakle, on nije nikakav samostalni džek koji o bilo čemu može odlučivati i koji može raditi iskorake i raditi pretenzije prema drugim zemljama. Dakle, ono što je vrlo bitno, ti Zokanderu Milanderu bavi se Hrvatskom, Hrvatima, krizom, cijenama energenata i užasima koji nas čekaju na jesen, a ostavi se Bosne i Hercegovine jer to nije tvoj posao. I tu zapravo počinje i završava cijela priča u jednom sveopćem štetočinstvu, u sveopćem bjesomučnom ono ujedanju na sve strane. Brate Zoka, odi doma, otvori tamo, vidi ormarić gdje drži musička brašno, oštro brašno, kažem ti još jednom, je za picu idealno, zamiješaj, napravi picu, pozovi svoje drage prijatelje Hrvate, Čovića, Dodika, najedite se, pice, bit ćete veseli, smijat ćete se, cijeli dan će vam biti super i sazivajte tiskovne konferencije, pjevajte, brate, ono, pozovite i Kolindu, nek ona otpjeva Zoku i Potočića i bit ćemo svi sretni. A ja ću ovom prilikom, dok nema Kolinde, koja će nam otpjevati te sve spletove pjesmica, otpjevat Zoki još jednu pjesmicu. I moj Zoka slikovnice čitaj, za Bosance lebatine pitaj.